Trekkers. Oud-Holland. U trenutku nadahnuća netko je napisao da je glazba umjetnost tona koja oplemenjuje čut čovjeka, budi osjećaj za red i ljepotu, te time idealizira i karakterizira različite narode. Stvaranje i izvođenje, važnost, a ponekad i definicija glazbe veoma ovise o kulturi i socijalnim aspektima. U Crikvenici je održan Međunarodni festival glazbe koga su obilježili Radost druženja i impresivni scenski nastupi grupah iz Hrvatske, Italije, Francuske, Nizozemske i Finske. Narodni plesovi i pjesme iz brojnih zemalja, zvukovi tradicijskih glazbala i nošnje, zvukom, slikom i pokretom su ispričali priče o kulturno-povijesnom bogatstvu i promovirali različitosti među narodima. Nekoliko stotina sudionika je svojim živopisnim ženskim i muškim narodnim nošnjama uljepšalo centar Crikvenice i zabavilo brojne posjetitelje zanimljivim nastupima. Bez obzira na vrijeme, podneblje i mjesto događanja, ovi glazbenici svojim nastupima žele prenesti poruke ljubavi i mira na jeziku koju svi razumiju, na svim kontinentima i u svim mjestima.